Koje su različite vrste malarije? Postoje četiri različite vrste malarije. Plasmodium vivax je najrašireniji tip, no rijetko je smrtonosan. Najljeđi od svih vrsta, plasmodium ovale, javlja se samo u određenim područjima Zapadne Afrike. Plasmodiju malarija ima široko rasprostranjeno područje, ali je prilično rijedak a plasmodium falciparum nije samo rasprostranjen, već i najsmrtonosniji od različitih tipova malarije. Najrasprostranjeniji od svih, P. vivax, može se naći u Srednjoj i Južnoj Americi, Jugoistočnoj Aziji i cijeloj Indiji. Paraziti odgovorni za ovu vrstu malarije mogu ostati neaktivni u jetri mjesecima ili čak godinama što neke slučajeve većini teško diagnosticiranima jer se prethodna izloženost može previdjeti nakon što se simptomi napokon razviju. Neki sojevi posteli su otporni na lijekove protiv malarije, zbog čega je sve teže liječiti 70 do 80 milijuna slučajeva koji se razvijaju svake godine. P. Ovala je najleđa od svih vrsta malarije, koja se nalazi samo u tropskim područjima Zapadne Afrike. Oni ugriženi komarcima koji nose parazit malarije mogu razviti simptome u bilo koje vrijeme do 4 godine nakon ugriza, jer se paraziti inkubiraju u jetri prije napada na crvene krvne stanice. Ponekad se ova sorta udružuje s drugom vrsto malarije, što rezultira dvostrukom infekcijom. Ne samo na ljude, nego i na pse, pa malarija je također rijetka pojava nalazi se u tropskim i subtropskim područjima u Africi, jugoistočnoj Aziji i srednjoj i južnoj Americi, ima široko područje distribucije, ali nije osobito rasprostranjen. Kao i kod P. vivax, kontrakcija ovog oblika malarije rijetko rezultira smrću. Najsmrtonosniji od različitih vrsta malarije je P. falciparum. Oko 90 podijeljen smrtnih slučajeva povezanih s malarijom potječe od ove vrste infekcije, a smrt se može dogoditi već nekoliko sati nakon izlaganja. Sa tako širokim područjem distribucije kao što je P. malarija je, postoje milijuni prijavljenih slučajeva svake godine, uglavnom iz Afrike. Čak i u slučajevima koji ne rezultiraju smrću, infekcije i simptomi su teški. Simptomi za sve oblike malarije su slični, a uključuju groznicu, glavobolju, grčeve, zimicu, bol u mišićima, znojenje, povraćanje i mučninu. U teškim slučajevima, zaražena osoba može pasti u komu. Za tri manje teška oblika malarije, prognoza je općenito dobra. Komplikacije se obično vide u slučajevima P. falciparium, uključujući otkazivanje jetre i bubrega, meningitis, respiratornu insuficijenciju ili rupturu slezene i unutarnje krvarenje. Procijenjuje se da svake godine od svih vrsta malarije ima od 300 do 500 milijuna slučajeva, a više od 1 milijuna je fatalno.